Svaki dan koristite ovo i bacate u smeće, a možda i ne shvaćate koliko je to zapravo vrijedno. Danas ću vam u ovom videu pokazati barem 2 do 3 načina kako možete iskoristiti ovu fantastičnu namirnicu. Nakon što to vidite, više nikada nećete ni pomisliti baciti to u smeće. A najbolje od svega, na kraju videa otkrit ću vam gdje možete nabaviti ogromne količine toga potpuno besplatno. Svi susjedi će vas zvati i tražiti to od vas, zato svakako ostanite s nama do kraja videa. Naravno, radi se o talogu od kave. On je izvrstan kao gnojivo za biljke. Možete jednostavno vrlo malo posipati oko biljke ili pomiješati ga u vodi i zalijevati biljke. Bogat je dušikom, kalijem, fosforom i drugim hranjivim stvarima koje su korisne za biljke. Može se koristiti kao gnojivo za biljke poput cvijeća, povrća i biljaka u vrtu, kako bi im se poboljšao rast i zdravlje. Procijedite talog od kave kroz gazu, kako biste dobili čistu tekućinu. Sve dobro promiješajte i napunite sprej. Talog od kave također je odličan repelent za insekte. Miris kave može djelovati kao prirodni repelent za neke insekte poput mrava i puževa. Stoga, raspršivanje taloga od kave oko biljaka može pomoći u odbijanju tih štetnika. Osim toga, odličan je i za kompostiranje. Dodavanje taloga od kave u kompost može poboljšati sastav komposta dodavanjem organske tvari, što rezultira bogatijim i plodnijim tlom za biljke. Sušeni talog od kave može se koristiti kao prirodni osvježavač zraka. Stavljanje suhog taloga od kave u vrećice od tkanine ili čarape, te postavljanje tih vrećica u ormare ili ladice može pomoći u apsorpciji neugodnih mirisa. Napišite nam u komentarima da li ste vi do sada bacali talog od kave ili ste ga koristili na ovakav način. Gospodo, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!